Vaše iskustvo života nema nikakve veze sa okolnostima, vrlo malo. Okolnosti uopće nisu važne. Manifestira se vibracija. A okolnosti su samo projekcija našeg sustava definicije i uvjerenja. Kao što to prekrasno prikazuje ova ilustracija. Mi imamo osjećaj kao da idemo kroz život i upijamo objektivne informacije koje nam daju stvarnu sliku svijeta oko nas. Ne. Mi projiciramo prema van sustav naših definicija i uvjerenja. I to vam je esenca samospoznaje o kojoj svi pričaju. Šta znači samospoznaja? To znači biti upoznat sa svojim sustavom definicija i uvjerenja i uočit kad on ne proizvodi vibraciju koju biste htjeli, šta vam daje mogućnost da se vratite na jedino pravo mjesto gdje se treba vratiti, to je u sustav definicije uvjerenja i tamo napravite adekvatne izmjene. I onda sve sjedne na svoje mjesto automatski. Upoznaj samog sebe. Know thyself, to ste čuli 1000 puta. To zapravo znači upoznaj svoj sustav definicije uvjerenja i ako on ne rezonira s tobom, ako ne proizvodi učinke kakve bi ti htio da proizvede, napravi tamo adekvatne izmjene.